I tako su nam na red došle i Cinnamon Rolls, robice sa cimetom, koje sam nedavno objavila i kod sebe na stranici Recipeci i vidjela sam da ste bili jako oduševljeni s njima i zato, evo, nagrada za sve vas i video recept. Ako nekome slučajno nešto nije bilo jasno u pisanom receptu, ja vjerujem da poslije ovog videa apsolutno neće imati nikakvih dvojbi da su cimet rolice odlična stvar. Rolice sa cimetom mogu se napraviti na nekoliko različitih načina. Baza je naravno cimet kojim se urnebesno dobro miriše i koji im daje fantastičan okus. Ali, tijesto za cimet rolice možete napraviti sami. Ja ću vam danas pokazati kako ga napraviti. Znači, klasično jedno dizajno tijesto sa malo više šećera i maslaca. A možete i kupiti gotovo dizajno tijesto i onda ćete cijeli postupak još više i ubrzati. Nešto više o svemu tome, reći ću vam u toku same pripreme. Dizajno tijesto za cimet rolice radi se od ovih sastojaka, znači 600 g brašna, 150 g otopljenog maslaca, 2 jaja, 1,5 suhi kvasac, znači otprilike 10 g ili jedna kockica svježeg kvasca u zamjenu toga, jedna žlica soli i 3 žlice šećera i naravno toplo mlijeko 220 ml. Sve ćemo to pomiješati i onda naravno završiti. Nakon što se tijesto ovako poliže, treba ga dobro izraditi rukama u onako jednoličnu i potpuno glatku masu. Prilično je tvrdo ovo tijesto. Probala sam ga napraviti na nekoliko različitih načina. Inače, kad radim dizana tijesta za ovako, ajmo reći, slastice, primijetila sam da puno se ljepše digne tijesto ako je mekše strukture, ali cimet rolice sa mekanim tijestom užasno je teško izrezati. Probala sam napraviti i onda je to bilo baš onako i ružno za vidjeti, jako se teško radilo, pa sam smanjila udio mlijeka, pa tijesto je malo tvrđe, ali nema veze. S obzirom da ima dosta kvasca unutra, lijepo će se dići i bit će savršeno, vidjet ćete. Evo ga, tijesto je kompaktno i sada ga treba ostaviti da počiva na toplom, da se uzdigne. I pa otprilike udvostruči volumen, znači uzmite jednu posudu, malo je pouljite kako se tijesto ne bi zalijepilo tijekom dizanja i sada ga prebacite u nju, s druge strane isto ovako da ga malo nauljite da se ne uhvati korica. Treba ga poklopiti, ako nemate posudu s poklopcem, prekrijte sa onom prijavljajućom folijom, sa kuhinskim ubrcom, s čim god imate, samo da bude pokriven. I najmanje jedno pola sata na toplom neko stoji. A sad, hoće to toplo biti negdje kraj toplog radijatora, da će biti na suncu ako je sunčani dan, ili možda u pećnici lagano zagrijanoj na 50 stupnjeva, tek toliko da je toplo u njoj, prije će se dignuti. Vidimo se nakon toga. Evo, nakon pola sata stajanja, tijesto je malo se uzdiglo, nije previše, zato što je dosta tvrđe strukture nego inače dizala tijesta kada radim, ali bit će to ok, za ovaj recept koji treba. Znači, tijesto ću sada podijeliti na dva dijela. Jednostavno zato da se rolice mogu ljepše napraviti. Znači, će biti prevelike i prekrupne kada bismo razvaljali od cijele količine tijesta. Znači, svaku ovu kubu tijesta malo ovako premijesiti. I odložiti je na stranu. Evo, istu stvar napraviti sa drugom. Tijesto se lijepo mijesi, podatno je i glatko, ali kažem, kako sam već i ranije rekla, ako niste baš nimalo vješti u izradi dizajnog tijesta, ako možda nemate vremena za tako nešto, ovo se može napraviti sa bilo kojim kupovnim dizajnim tijestom, već gotovim, umješenim. Znači, može se u trgovinama danas naći stvarno, u skoro svim trgovinama, dizajno tijesto čak i razvaljeno pa narolano, dizajno tijesto na podlošcima, onako onim stiropornim, pa ga onda sami možete razvaljati, znači kako god. To vam što budu tijesta za picu i slično, radila sam i s tim. Znači, obično, najobičnije dizajno tijesto i cimet rolice ispadno super i sa tim. Ovo ćemo sada sve skupa poprašiti i razvaljati. Baciti.
cilj je dobiti pa nekakvu pravokutnu tvorbu, znači otprilike da bude jedno 5 mm debljine tijesto. I sada je na redu onaj najzanimljiviji dio, premazivanje tijesta i rolanje. Znači, treba rastopiti 150 g maslaca. Možete to napraviti u mikrovalnoj pečici, možete u malom lončiću ili jednostavno ostaviti maslac dovoljno dugo na sobnoj temperaturi pa ga malo izraditi žličicom. Znači, cilj je da maslac bude ovako maziv, da ćete tako puno lakše rukovati s njim. Znači, maslacom premazati cijelu površinu ovog razvaljenog tijesta. Znači, s obzirom da imamo dva dijela tijesta, gledajte da nekako ravnomjerno rasporedite taj maslac koji ste otopili. Znači, vam treba ista količina i za sljedeći dio. Još malo. Što više maslaca to bolje. Tako. I sada ide šećer i cimet. Znači, treba nam otprilike za jednu ovu površinu tijesta 5 žlica cimeta, tu negdje. Ako ne volite baš jako, jako cimet, onda ga stavite manje. Znači, probajte ovako što ravnomjernije sa žlicom ga rasporediti. To. Tako. Znači, komodno možete staviti manje cimeta, mogu biti 5 malih žličica, 3 žlice. Ovo je stvarno recept koji možete eksperimentirati, znači napravite ga onako po svome. Bitno je da cimeta ima i da se po njemu osjeti. A sad koliko će ga biti, to je stvarno na vama. Znači, evo, mislim da je ovo dovoljno. I sada šećer. Znači, isto tako, otprilike 4-5 žlica šećera, kako vam dođe, kako volite slatko. Vidjet ćete također u nekim receptima, a ima stvarno jako puno recepata za cinnamon rolls na internetu. Puno njih koristi smeđi šećer za ovo. Ali evo, ja danas nisam jednostavno imala smeđi šećer, u stvari ga jako rijetko i koristim. I cimet rolice stvarno ispadnu fine i sa ovim šećerom kristalom. Tako. I sada, evo što se skupa ovako na mjestima. Ostalo previše poravljati. To. I sada idem zarolati. Znači, od ove šire strane, polako. Znači, cijelom dužinom. Svaki put kad ga jednom ovako zarolate, malo stisnite s rukama da se tijesto primi. Da bi bilo onako kompaktnije kada se bude rezalo. Znači, malo ga stisnite. Evo ga. I to je to. Gledajte da vam ovaj spoj donji bude ovako ispod. Znači, tako ga formirajte. I sad malo mjesta nam treba. Pripremite silin za pečenje, obložite ga papirom za pečenje. Treba nam jedan nož s kojim ćemo narezati rolice. Rolice neka budu široke, evo, prilike centimetar i pol svaka. S rukama primite više ovako od ispod prema dolje kako vam se ne bi raspalo. Ako samo ovako idete rezati, sve se bude onako raspalo. Znači, lagano ovako sa prstima od ispod. Budite naravno oprezni da se ne porežete prilikom ovoga. I što je nož oštriji, to ćete lakše izrezati ove rolice. I sada je trebamo samo složiti u lin. Znači, ovako. Evo ga. Kada sve ove cimetrolice ovako složimo u lim, moramo ih sad ostaviti da se još malo uzdignu, nekakvih 20 minuta.
i nakon toga idu u pečnicu. Peku se isto tako 20 do 25 minuta na 180 stupnjeva, a vidjet ćete uostalom kako će to izgledati kada ih izvadim van. I evo ga, cimetrolice su gotove, vidim kako izgledaju kada se ispeku. S obzirom da ih nisam stavila baš preblizu jednu do druge dok su bile sirove, ne dodiruju se baš potpuno. Znači, mogu se peći na dva načina. Mogli smo ovo staviti u manju posudu za pečenje, skroz jednu do druge, i onda bi se one tijekom pečenja potpuno onako slijepile. A možete napraviti i ovako. Ja volim kada su krckale svuda okolo, pa evo, zato ovaj način. U pravilu, ovo bi se sad moglo jesti. Jagozo fine miriže cijeli stan i po cimetu i po tom maslacu, po šećeru. Ali ono što ovim cimetrolicama daje poseban jedan touch je preljev koji ću sada napraviti. Preljev koji se radi od malo maslaca, 120 g šećera u prahu, 100 g sirnog namaza i 100 ml mlijeka. Znači, idem pokušati ovo napraviti sa pjenjačom, ako mi ne bude išlo, uhvatit ću se i miksera, moram dobiti jednu baš onako glatku strukturu. Maslac treba otopiti da bude potpuno ovako tekući. I sada u maslac prvo staviti svu količinu šećera u prahu i u stalno miješanje ga sjediniti sa maslacem. Evo. Tako. I sada dodati malo mlijeka. Pa promiješati sve skupa. Hvala ti da kameru ne poprska. Neću poprskat kameru. Evo, malo idem u rikicu. Šali se. I sada u ovom koraku ću dodati sirni namaz. Zašto koristim sirni namaz? Pa zato što sam ga sad trenutno imala i to je nekako namirnica koju najčešće imam u hladnjaku. Sirni, mliječni, kakav god. Možete koristiti naravno i Millerama ako imate. Možete koristiti mascarpone ako imate. Znači, sve opcije su dozvoljene. Ali savršeno se ovdje snađe i najobičniji sirni namaz. Sada sve skupa znači promiješati sa sirnim. I vidjet ćete sad što se duže ova smjesa ovako miješa, ona postaje kompaktnija, tvrđa i glađa. Ovaj preljev, znači, ne smije biti ovako prečvrsto. I sada kad izradim sav sirni namaz, da nema grudica, dodat ću još malo mlijeka. Ja mi se tela miksera. To. I idemo ga razrediti. Da ima još malo brudica, ali ajde. Ajde, zažmirit ćemo na jedno oko. Ovaj preljev inače zamišljen da se samo onako malo prošara po rolicama. Ali prošli put kad sam radila, zato onako zalila full i joj, predobro je. Znači, zato ga napravim uvijek ovako malo više. Malo riječi da bude i da ih zalijem. I onda one, s obzirom da su ovako još tople, upiju taj fini umak i onda se onako sve topi u ustima. Znači, možete ga napraviti malo gušće pa ga samo onako prošarati. A možete i na moj način. Na vama je da odlučite. Evo. Tako. I evo ga. Dobili smo ga. Baš onako kakav treba biti. Taj sirni namaz ili milleram ili mascarpone, kako sam rekla, daje ovom umaku baš onako jednu dozu svježine, znači da ne bude preslatko, jer stvarno ima dosta šećera unutra, i onda upravo toga bude baš onako kako treba. I to je to. Sad idem s ovim umakom. Preleti još tople rolice. Tako. Znači, ako ne želite preliti sve, znači ako imate možda ukućana koji ne vole ovo, nego više vole da im rolice budu ovako krckave, onda odvojite ovaj dio koji želite preliti, lijepo ih složite u nekakvu manju posudu i zalijte sebi za dušu kao ja evo sad ovdje, a ovaj dio jedan ostavite potpuno nezaliven, krckav. Tako da, i to je opcija, evo. Tako. I to me, dragi moji, to. Vidjeli ste da je stvarno jednostavno.
Ako idete raditi recept sa svojim dizajnim tijestom kako sam ja danas napravila, pa treba će vam otprilike 2 sata vremena. Imam tako telo? Pa 2 sata, tu negdje. Sa miješanjem tijesta, sa čekanjem da se digne tijesto, pa sa razvaljavanjem, znači najmanje 2 sata. Ako kupite gotovo razvaljeno tijesto, e onda je to vrijeme puno kraće, onda ste sa pečenjem i sa svime gotovi za 45 minuta. Ja se nadam da vas je i ovaj video recept oborio s novu kao što vas je oborio i moj recept kada sam ga objavila i da ćete napraviti svoje cimet rolice što prije. Pišite mi dolje u komentarima kako su vam ispale, da li ste možda nešto promijenili, dodali svoje što se tiče izrade tijesta, ne znam, umaka. Zanimaju mi vaši komentari, pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i budite s nama neki sljedeći put. Bog svima, vidimo se! I tako su na red došle i cinnamon rolls, rolice sa cimetom, za koje sam recept nedavno objavila na Recipeci i poludjeli ste za njim. Znači, kad sam na društvenim mrežama, vidjela sam da... Vidjela sam, da. Znači, ono, bilo je grabež, muteš... Bilo je, ono, grabi. Ajde, pa priča kak je to bilo na društvenim mrežama. Joj, ludilo. Ludilo. Na. Šta smo još primijetili na društvenim mrežama? Za dizano tijesto, za cinnamon rolls, i evo ga, ci.